To možemo ovako prikazati da se malo bolje vidi. Drugi Newtonov zakon univerzalno vrijedi. Čak i kad se masa mijenja, što ovdje nije slučaj, dakle i u teoriji relativnosti, i ovdje. No, međutim, sile koje se primjenjuju su drugačije u ovakvom sistemu nego što su bile do sada. I to treba dobro razlikovati. I kad promatramo što je po definiciji sila ovdje, onda vidimo da je to obodna sila u slučaju rotacionog gibanja, odnosno sila koja je izvana, djeluje na česticu i dovodi je u gibanje po krivulji, dok se onda čestica giba po toj krivulji sa akceleracijom koja se sastoji od 4 komponente koje ovise o ograničenjima koje se postavljaju na tu točku, dakle na obliku krivulje po kojem se čestica giba. Kad smo do sada promatrali djelovanje sile, sustavu u kojem se sistem gibao po pravcu, onda smo promatrali promjenu gibanja u vremenu po tom pravcu, dok ovdje dobivamo promjenu gibanja u smjeru u vremenu i u iznosu po vremenu. Dakle, neće se samo intenzitet radijus vektora, veličina radijus vektora u svakom trenutku mijenjati, nego i smjer, i kao rezultat toga ćemo imati onda nekoliko unutrašnjih sila koje će djelovati na promatrača u jednom takvom sustavu. Da bismo došli do tog uvida u dodatne sile koje djeluju na promatrača, promatrat ćemo kružno gibanje. Dakle, ono gibanje u kojem se neće mijenjati radijus vektor po iznosu. Tada nemamo ovaj članak i možemo pomnožiti silu sa radijus vektorom vektorski i dobit ćemo nulu za prvi član zbog toga jer ovog iznosa druge derivacije radijus vektora po vremenu neće biti. Zatim ćemo dobiti nulu za ovaj drugi član zbog toga jer on ovisi o radijus vektoru, dakle vektorski umnožak vektora sa samim sobom je uvijek nula. Također ćemo dobiti nulu za treći član zbog toga jer će po istoj logici za vektorski produkt treći član također biti jednak nuli. Ostaće nam samo zadnji član sa izrazom koji ima oblik mr kvadrat puta druga derivacija kuta po vremenu. Mi smo vidjeli da se ona naziva kutnom akceleracijom i ako m puta r kvadrat označimo sa slovom i i nazovemo momentom inercije, onda vidimo da moment sile možemo za kružno gibanje napisati u obliku m je jednako i puta alfa. Naime, mi smo vidjeli na prethodnom slajdu da je omegu moguće izraziti kao po iznosu det heta po dt. Također je moguće povezati obodnu brzinu sa kutnom brzinom. Mi možemo vidjeti analogiju između kuta kod kružnog gibanja i puta kod linearnog gibanja. Također analogiju između kutne brzine i linearne brzine. Također između kutne akceleracije možemo staviti vektor jedinični za kutnu brzinu, a možemo i eksplicitno napisati i jedinični vektor za akceleraciju, oni se poklapaju, i linearne akceleracije. Što se tiče kinematičkih veličina i mase i momenta inercije za materijalne točke što se tiče dinamičkih veličina zajedno sa silom koju jednostavno možete
za kružno gibanje sad već na temelju ovih analogija do ovdje izvesti iz jednadžbe za linearno gibanje. Dakle, imat ćemo za kružno gibanje i alfa, što ćemo označiti kao m i zvati momentom sile. Općenito je moment sile za krivocrtna gibanja definiran kao rxf. I sljedeća dinamička veličina koja se odavde može dobiti je količina gibanja koja će imati oblik i puta omega i koju ćemo zvati kutnom količinom gibanja. Rxf i rxp će nam biti moment sile i kutna količina gibanja. Ako se koordinatni sustav cijeli giba u nekom drugom koordinatnom sustavu, a u prvom smo dobili naše jednadžbe za brzinu i akceleraciju, onda ćemo u drugom koordinatnom sustavu moći prepoznati našu brzinu kao brzinu složenu od gibanja centra prvog koordinatnog sustava plus brzina u ishodišnom koordinatnom sustavu koju smo malo prije izračunali. Ista stvar je sa akceleracija. Dakle, mi imamo najopćenitiji aparat za računanje bilo kakvog gibanja na temelju ovih formula. Sada sljedeći pojam koji trebamo specificirati je moment inercije, koji je za materijalnu točku u našim jednadžbama iznosio i jednako mr kvadrat. No, u primjeni će vas manje zanimati materijalna točka, a više gibanje složenog tijela, posebno onog tijela gdje su materijalne točke jedna s obzirom na drugu međusobno nepomične. Dakle, krutog tijela u kojem ćemo onda specificirati i moment inercije. Dakle, kruta tijela kao novo poglavlje, gdje ćemo promatrati skup točaka koje će tvoriti neko složeno tijelo. Sada kao prvo, da bismo mogli dobro baratati takvim tijelom, u svim onim slučajevima gdje rotacija nije bitna, ili da bismo mogli baratati prikladnije i sa rotacijom nekog tijela, ali odvojeno od linearnog gibanja tog tijela u prostoru, mi ćemo definirati opet kao i u slučaju srazova i sudara, što smo imali ranije, centar masa. Ali ovaj put empirijski, jer u primjeni je najčešće centar masa određivati računski neprikladno. Dakle, centar masa se najjednostavnije može napraviti na takav način da se kruto tijelo objesi u tri točke i povuku vertikale iz tih točaka, tamo gdje se vertikale sjeku, tamo je težište tog tijela i centar masa. U ovom slučaju mi ćemo promatrati samo praktički dvodimenzionalno tijelo. Dakle, dovoljne su nam dvije točke objesišta iz kojih povlačimo jedan pravac iz jedne i drugi pravac iz druge, tamo gdje se sjeku. Imat ćemo centar masa, odnosno težište, i kada stavimo to tijelo na šiljak, vidite da je u ravnoteži. Možemo sve druge pojmove izvesti, počevši od momenta inercije, preko kutne količine gibanja i zatim momenta sile. Da bismo to vidjeli, mi ćemo napraviti jedan najjednostavniji primjer, a to jest promatrat ćemo sile koje djeluju na tijela u sistemu koje je učvršćeno u labilnoj ravnoteži u težištu. I testirati osnovnu jednadžbu koja proizlazi iz drugog Newtonovog zakona, a to je da je u slučaju mirovanja cjelokupnog sistema
moment sile jednak nuli. No mi ovdje to možemo razdvojiti na dva dijela i promatrati sistem na sljedeći način. Neka je ovo R1, neka je to R2. Ovo će biti F2, a ovo ovdje F1. I sada mi moramo imati ravnotežu tog sistema, što znači da će ukupan moment sile biti jednak nuli zbog toga jer nemamo rotaciju, to jest kutna akceleracija je jednaka nuli. I sad mi vidimo da F1 možemo napisati kao minus F1 J, F2 možemo napisati kao minus F2 J, R1 možemo napisati kao minus R1 i R2 možemo napisati kao plus R2 i. To je u skladu sa koordinatnim sustavom kojeg možemo smjestiti ovdje, koji će imati x i y os, j i i kao jedinične vektore. Sad kad to uvrstimo unutra, onda vidimo da ćemo dobiti i x j u koordinatnom sustavu, dakle ako je ovo i ovo j, onda će i x j biti k. Dakle, i x j je k. I mi vidimo da će sve imati smjer k. Dakle, općenito u ovakvom sustavu, čak i ako dolazi do neke rotacije, ovo nije jednako nula, imat ćemo neki ukupan smjer k. U ovom slučaju će to biti redundantni jedinični vektor koji će odgovarati vektoru nula. I tada ćemo dobiti R1 puta F1 minus R2 puta F2. Budući da je k konstantan, ovo može biti jednako nul vektoru samo ako je ovaj izrez jednak nuli. Dakle, ako je F1 jedna masa, a R1 je 10 jedinica, to onda znači da R2 5 jedinica puta dvije mase moraju zadovoljavati ovu ravnotežu. Općenito, onda to znači da cijeli sustav u ravnoteži unutar nekog većeg sustava i ako na pogodan način povežemo ta dva sustava, onda vidite da linearno gibanje jednog sustava dovodi do gibanja centra masa drugog sustava koji je u ravnoteži u ovom slučaju s obzirom na rotaciono gibanje, ali i koji može uključivati neko komplicirano gibanje po krivulji.
Na taj način uvijek možemo razdvojiti ta dva gibanja. I sada kao što smo ovdje imali moment ovdje treba korigirati ovaj izraz u m je jednako rx f. Kao što smo ovdje imali informaciju koju smo mogli izvući iz činjenice da je moment sile jednak nuli, nešto slično možemo napraviti i sa kutnom količinom gibanja, kada je opet moment sile nula, jer tada slijedi da kutna količina gibanja mora biti konstantna. No, sistemi uvijek mogu biti složeni i materijalni dijelovi nekog složenog sistema mogu zadovoljavati ovaj uvjet uz različitu raspodjelu masa. Tako, na primjer, ako imamo dvije mase, onda će one zadovoljavati uvjet kojeg smo ovdje naveli za dva različita radijus vektora među njima i dvije različite udaljenosti između te dvije mase. I sad bih ja zamolio nekog od vas, možete vidjeti, da nam to ilustrira sa ova dva utega. Da nam to ilustrira na takozvanom Prandtlovom stoliću. Evo, ja bih vas molio, ako se možete tu sjesti. Tako je. Staviti noge tu i tu, dobro. Dakle, sad bih vas molio da raširite ruke, ja ću vas zaokrenuti. Sada polako stavite utege na prsa. Dakle, kao što vidite, on se sada brže okreće, sad ponovno raširite. Sada ako ste sigurni u sebi, možete to malo brže izvesti da oni vide razliku. Dobro. Kao što vidite, energija je dosta dugo, hvala. Energija je dosta dugo sačuvana. I objašnjenje je jednostavno. Naime, kao što smo rekli, ukupna količina gibanja je konstantna, zato jer je moment sile konstantan i mi promatramo dva diskretna položaja u tome, gdje je opet moment sile konstantan, iako ne i u prijelazu. I jedan od ta dva položaja je kada je kolega imao raširene ruke, a drugi kada je imao skupljene ruke. To smo zamijenili sa momentom inercije za materijalne točke i to sa jednom materijalnom točkom, da pojednostavnimo prikaz. To je prikazano ovdje, a ovdje je ta ista materijalna točka prikazana na polovici udaljenosti. To je naš model kojim smo opisali Prandtlov stolić sa složenim sistemom na njemu, to je sa kolegom koji drža utege. I budući da je kutna količina gibanja konstantna, to znači da onda mr kvadrat puta kutna brzina sa raširenim rukama mora biti jednako mr pol na kvadrat, dakle mr kvadrat kroz 4, puta kutna brzina sa skupljenim rukama. Moment inercije je ovdje definiran sa umnoškom mase i radijus vektorom. Ovdje također, samo što je radijus vektor ovdje u pola manji, pa je moment inercije četvrtina od ovoga. To znači da omega 2 mora biti 4 puta omega 1. U ovom slučaju to nije bio slučaj zbog toga jer su utezi bili znatno manje mase od mase kolege. I taj odnos nije bio tako velik, ali je bio svejedno zamjetan. E sad, kako mi možemo računati moment inercije kada točke nisu tako pravilno raspoređene, to jest kada ih ne možemo smjestiti u nekoliko diskretnih položaja.
slijedi iz sljedećeg razmatranja. Mi možemo uzeti nekoliko radijus vektora da pokrijemo nekoliko točaka ili vrlo puno njih da pokrijemo sve točke, ali u principu tih točaka ima praktički beskonačno, tako da kad mi računamo ukupan moment inercije, onda de facto sumiramo po jako puno točaka i to bi bio jedan praktički neispunjiv numerički zahtjev, čak i za najbrže kompjutere, a i praktički je nemoguće odrediti sve moguće vektore unutar tijela i mi to zamjenjujemo s to je tu negdje. Da.